jasno donijela odluku, ako će trebati početi pokretati aktivnosti za štrajk, tu odluku skupštine imamo, a dalje o modalitetima, ako se u to bude išlo, i o obliku, i treba li ili ne treba sad nakon ovih rezultata koje smo dobili u ovog razgovora, treba li uopće pokretati štrajk, to će odluku donijeti glavni odbor. S obzirom da je ovo bila jedan konstruktivni dijalog u kojem smo mogli jasno izreći svoje probleme i u razgovoru zapravo točno definirati ono što nam je bitno rješavati brzo, na meni je sada ovo što smo dogovorili na današnjem sastanku, iznijeto je glavni odbor koji će onda dati konačnu odluku treba li ili ne treba ići u štrajk. Evo, hvala lijepo. Procedura uopće pokretanja procesa najave štrajka ide preko skupštine Hrvatskog liječničkog sindikata, ne samo Hrvatskog liječničkog, nego inače sindikalna procedura. Dakle, mi smo tu proceduru pokrenuli, nismo znali što nas čeka, ali morali smo imati sve pripremljeno da ne gubimo vrijeme ako se odlučimo na štrajk. E-skupština je započela prošli tjedan, danas do 10 sati ujutro je bilo otvoreno glasovanje i rezultati tog glasovanja su pokazali da je skupština sindikata jednoglasno donijela odluku da ako treba pokrenuti štrajk, da su svi za. Dakle, jednoglasno su svi bili za, ali odluku istovremeno na toj skupštini je odluka donesena da za sve daljnje poslove, pripreme, najave štrajka, pregovora, dogovora, se ovlašćuje glavni odbor sindikata. Nemoguće je svaki put skupštinu sazivati, svaki put kad morate s nekim ići razgovarati ili vagati je li neka ponuda dobra ili nije. Dakle, tu je glavni odbor taj koji će konačno onda reći hoćemo li konačno najaviti štrajk ili nećemo. Glavni odbor će se sastati u kratkom roku, evo sad ne mogu jer smo direktno iz dvorane u dvoranu, ne mogu reći sad kada, ali u kratkom vremenu će se sastati glavni odbor, nakon što izvijestimo i kažemo sve što je bilo danas na ovom sastanku o ponudi koju smo dobili u vladi, onda će glavni odbor reći treba li ili ne treba ići u štrajk.